Poštovani gledatelji, dobrodošli u Zagrebački informativni program. Janjetina za 38.000 kuna, let Osijek-London za 1.000.000 kuna, sudski proces koji traje 45 godina. Ovo su samo neki od suludih primjera trošenja javnog novca koji su izloženi u crnoj knjizi koju je predstavila Udruga za zaštitu interesa poreznih obveznika Lipa. Crna knjiga puna je primjera rasipanja javnog novca, a pobjednika je teško odrediti. Od političkog domjenka koji je težak 33.000 kuna, do načelnika koji je sa žiro računa općine podignuo 91.000 pa rekao za sve je krivo knjigovodstvo. Sigurno im nisu dali mandat da troše novac na taj način. Jel? Dakle, građani moraju znati šta se sve to događa u raznim sferama društva. Knjiga sadrži 100 primjera razbacivanja novaca poreznih obveznika. Podaci su se prikupljali posljednjih godinu dana iz javnih izvora državne revizije te dojave građana. Najteži primjer je, kažu, izloženost države prema Uljaniku od 4,3 milijarde kuna. Tu je ogroman novac potrošen i to je možda najzanimljiviji primjer. On zasjenjuje sve druge. Znači, količina novca koja je izgubljena na Uljaniku je veća od svih drugih primjera. A većina toga kod nas i dalje prolazi bez sankcija i političke odgovornosti. Imali smo nedavno primjer, odnosno neki ovaj vikend primjer ministrice i premijera kako su odigrali ovoga spin jučer. Tako da to je baš pravi dokaz da ovdje se ako si na vlasti, ako si dio vladajuće klike, možeš raditi što hoćeš. Ovdje se vidi da vjerojatno kroz racionalnije upravljanje, bolje upravljanje, sprječavanje korupcije, sprječavanje nepotizma i tako dalje, postoji vrlo veliki prostor za uštede od kojeg bi društvo moglo imati samo koristi. Cilj ovog projekta je ne samo evidentirati sve slučajeve, nego i smanjiti njihov opseg, a najbolji način za to je povećanje javnog pritiska. Korak smo bliže do zagrebačkog Manhattana. Gradonačelnik Milan Bandić i direktor Dubaja potpisali su memoranduma o razumijevanju u kojem su dogovorili način provođenja projekta. To je rezultat sastanka na koji je Bandić sa suradnicima jučer otputovao. Radi se o načelnom dogovoru, a sada tek slijede ugovori koji će morati dobiti dozvolu gradske skupštine. Inače, u trodnevni službeni posjet Dubaju Bandića je pozvao tamošnji direktor grada Dubaja, Davud Abdul Rahman Abdullah Al-Hajiri. Razgovarali su o suradnji dvaju gradova, prije svega u gospodarskom i turističkom segmentu. HSLS je pak jutros održao konferenciju za medije, na kojoj je ovaj posjet nazvao izletom. Ovo putovanje je postalo zapravo skupo plaćeni privatni izlet gradskog poglavarstva u Dubaji gradskim novcima, sve u svrhu zapravo privatnog stranog investitora. Bandiću su se na putovanju pridružili i gradski pročelnici, njih šestero. Klasić smatra da je putovanju i odabiru tvrtke koja će biti zadužena za preobrazbu zagrebačkog Velesajma i hipodroma trebala prethoditi javna rasprava. Gradonačelnik operet na prečac putuje i troši novac Zagrepčana. Logičan potez gradske uprave do sada bi zapravo bilo, osim bespotrebnog trošenja novaca na putovanje, da je napravio najprije javnu raspravu građana te prezentaciju projekta, a onda tek po dogovor napravio ugovor o namjeri sklapanja namjere izvođenja projekta za grad u gradu. Tek bi nakon toga slijedilo sklapanje međunarodnog ugovora, navodi Klasić. HSLS-ovci dovode u pitanje cijeli projekt. Ulažemo u Zagrebački Velesajam, radimo pozitivne rezultate, a grad Zagreb, evo, za samo jednom odlukom gradonačelnika mijenja cijelu budućnost Zagrebačkog Velesajma. To je isto kao kad ulažete novce u bazen, u projekt, a bazena neće biti. Tko će odgovarati za novac koji će se možda baciti u vjetar, pitaju se. Zašto se tako novci građana Zagreba troše, bacaju u vjetar, a nismo ih uložili tamo gdje treba? U infrastrukturu, odvodnju vode, cjevovod za vodu, takve stvari. Gradonačelnik Milan Bandić, Miljenki Čurković, zastupnici Radničke fronte u gradskoj skupštini, obećao je naći 10 milijuna kuna kako bi se pomoglo i blokiranim zagrebačkim umirovljenicima. Hoće li obećano biti izvršeno, reći će nam gospođa Čurković, koju pozdravljam u studiju, a s kojom ćemo se dotaknuti i drugih bitnih gradskih tema poput Imunološkog zavoda ili bolnice Sveti Duh. Dobar dan. Dobar dan.
Evo, gospođo Ćurković, zapravo da krenemo sa svjetlijim temama, blokirani umirovljenici za koje ste se snažno zalagali na sjednicama skupštine, što vam je obećano, a što je napravljeno? Pa evo ovako, što se tiče samog obećanja, na posljednjem aktuelnom satu, odnosno aktuelnom satu 20. sjednice, ja sam gradonačelnika pitala, s obzirom da smo čekali da pristignu podaci, koliko tih ljudi ima, jer sam ja već jednom postavila to pitanje na jednom od prošlih sjednica, i gradonačelnik je rekao da treba saznati koliko tih ljudi ima i koliko bi to koštalo. Pa onda kad se to bude saznalo, da bi se moglo krenuti eventualno u operacionalizaciju svega toga. U međuvremenu su podaci stigli. Znači, radi se o 3273 osobe koje primaju mirovinu do 2000 kuna. Dakle, 2000 kuna mirovinu i ovoga koje su u blokadi. Znači, te osobe bi onda imale, ukoliko bi im se računalo njihovo stvarno stanje na tekućem računu, dakle njihov realni prihod, i kad bi im se onaj dio kojim odlazi na ovrhu priznao kao olakšica, onda bi se krug primatelja novčane pomoći za umirovljenike, jer se o toj mjeri radi, znači umirovljenici u gradu Zagrebu koji imaju mirovine do 1500 kuna primaju novčanu pomoć. I to oni su podijeljeni u tri kategorije. Znači, između 1200 i 1500 kuna primaju 200 kuna, od 900 kuna do 1200 kuna primaju 300 kuna i ovi koji imaju do 900 kuna mirovine primaju 400 kuna. Znači, ljudi kojima bi ostalo do 1500 kuna nakon što im se prizna olakšica, dakle taj odbitak koji im ide na ovrhu, tih ljudi bi, kažem, prema tim podacima ima 3273 i oni bi onda ušli u cenzus i imali bi pravo na novčanu pomoć. Što mislite, hoće li to biti? Ovako, gradonačelnik je sad na ovom zadnjem aktualnom satu, kad sam ga ja ponovno pitala, budući da su pristigli podaci, on je rekao, evo citiram, da daje svoje oba dvije ruke, da se kune životom, dakle on je u svom osebujnom stilu to rekao, kako on to zna raditi, da, eto, kune se životom, da će naći te novce i pozvao je mene javno, da se ja pridružim pročelnici Gradskog ureda za socijalnu skrb i osobe s invaliditetom i njenom timu u tom smislu da pripomogne. Da se to, da vječamo da se novac nađe. E sad, vječati da se novac nađe, u principu 10 milijuna kuna radi se o toj svoti koja bi bila potrebna na godišnjoj bazi kako bi ti ljudi, tih 3273 čovjeka, koliko je ispalo po ovim podacima, da dobiju ta prava. Prelazim evo malo i na ostale teme. Zapravo, što se događa s imunološkim? Evo, prije godinu dana vlada i grad su potpisali sporazum. Svi dobro jako se sjećamo tog sporazuma i potpisivanja. No, nitko ne zna što je zapravo do sada napravljeno. Ovako, gledajte, ono što je bilo u Skupštini 2018. godine, potpisana je radna verzija dokumenta. Dakle, to je bio dokument koji je bio parafiran i na kojem je pisalo da je neobavezujući. Što god to značilo. U međuvremenu ovoga sporazum nije potpisan, dakle mi nemamo saznanja da je on uopće potpisan. Ja sam pokušala saznati što se s tim dešava. Zadnje što sam čula iz Gradskog ureda za gospodarstvo, koji je inače nadležan za sprovedbu tog sporazuma, je da je izvršeno dubinsko snimanje i da, eto, to je bilo sve što sam ja zapravo od njih čula. Nema konkretnih informacija u kojoj je to fazi trenutno. Dakle, ja jedino što sam pokušala pitati na antikorupcijskom povjerenstvu grada Zagreba, budući da je tamo gospođa Stavljenić Rukavina, koja je inače članica nadzornog odbora. Zapravo i ja vam reći u neku ruku, posvađali se Bandićem i zastupnicama vezama za ovo pitanje? Pa gledajte, što se tiče svađe, mislim, ne bih rekla da je to bila nekakva svađa. Ne? Ja sam samo inzistirala na tome da ja saznam. No, međutim, gospođa Stavljenić je rekla da ona nije ovlaštena davati informacije, ali da mi može reći da je novac i dalje na računu grada Zagreba. Znači, novac nije otišao prema Imunološkom zavodu, prema onome što je ona meni rekla, i rekla je da ona nema ovlasti meni davati nikakve informacije. Možemo li pojasniti zašto je Imunološki toliko važan? Imunološki zavod je jako, jako, jako važna institucija. Dakle, to je institucija koja ne samo da je od strateškog, nego i od državnog značaja, kao javna zdravstvena institucija koja je strahovito, strahovito bitna iz razloga, iz više razloga. Ona je, osim što je proizvodila
vrlo kvalitetna virusna cjepiva. Dakle, virusno cjepivo koje se proizvodilo iz soja, takozvani Edmonton Zagreb. Dakle, to je sloj i soj virusa iz kojih se proizvodilo cjepivo za ospice, kojim je svojedobno bila cijepljena trećina čovečanstva. Znači, to je bilo cjepivo gdje je bilo minimalno nuspojava, koje je bilo vrlo provjereno i koje je bilo vrlo, vrlo kvalitetno. Međutim, kako je imunološki izgubio nebrigom, nemarom i svačim nečim, je izgubio te dozvole, on je prestao to proizvoditi. Druga kategorija, jako bitna za naglasiti, su takozvani imunobiološki lijekovi. Jedan od vrlo kvalitetnih imunobioloških lijekova je takozvani leukocitni interferon. Dakle, prirodni interferon koji je pokazao jako dobre rezultate u liječenju određenih virusnih infekcija, između ostalog HPV infekcija. Znači, 90% izlječenje bilo kad se liječilo tim leukocitnim interferonom. Sad imamo na raspolaganju uvozni rekombinantni koji nije niti približno toliko efikasan, niti kvalitetan, jer nije proizveden od ljudskih leukocita. Znači, to su jako, jako, jako važne stvari. To su samo te dvije stvari, da ne govorimo o zmijskim antitoksinima. I sve drugo. A kako je moguće onda, kako objašnjate da se tako loptaju sa imunološkim, zapravo kad se radi već o ustanovi tolike važnosti? A slušajte, teško je sad tu reći. Tu vam je niz loših politika, niz loših uprava, nemar, nebriga. Sad mi možemo špekulirati da li tu postoje nekakvi pozadinski interesi, ko zna kakvi, ko zna čiji. Možemo svašta o tome govoriti, no međutim, mi nikakvih konkretnih tu dokaza nemamo, osim nemara i nebrige. Ali ono što je sad meritum stvari, što je jako bitno, svaka čast inicijativi našeg gradonačelnika Bandića da je on pokrenuo inicijativu da se dokapitalizira Imunološki zavod, no međutim, to sve ide presporo. To sve ide presporo, to treba ići puno, puno brže. Mi znamo da u Hrvatskoj je pobol od karcinoma vrlo visok, a kad bi imunološki proradio i kad bi se počelo proizvoditi ponovno taj humani interferon, onda bi se tu čuda mogla napraviti i u prevenciji pobola i prevenciji karcinoma, određenih tipova karcinoma i virusa gripa i svega i svačega takvoga. I cjepiva, da ne govorimo, i svega ostaloga. Prema tome, apeliram na gradonačelnika da požuri cijelu priču i da se imunološki što prije osobi na noge. I evo, samo da završimo, što se događa s bolnicom Sveti Duh? A sa bolnicom Sveti Duh se dešava ovako, priča sa Svetim Duhom, radi se konkretno o pritužbi koja je grupa građana uputila Povjerenstvu za antikorupciju, jer ih je smetalo da se hemodijaliza vrši u zgradi u kojoj su stanovi. Ispada da je hemodijaliza pacijenata koji su u sklopu privatne klinike koja je uz bolnicu Sveti Duh, da se u privatnom stanu obavlja hemodijaliza. Mi smo tražili odgovore i odgovore dobili smo početak i kraj. Sredina nam fali i nikako ne razumijemo, a ono što je meritum stvari je da kad je dotrajali objekat koji je trebalo srušiti, u kojem su bile određene djelatnosti bolničke, pa između ostalog i hemodijaliza i još neke djelatnosti, ta zgrada je bila dotrajala, trebalo je srušiti. Nađeno je nekakvo poduzeće koje bi to zgradu diglo, no međutim radilo se o poduzeću koje je ispalo da bi bilo javno-privatno partnerstvo. I ušlo se u javno-privatno partnerstvo i ne samo da je dignuta zgrada, nego jedan dio djelatnosti završio u toj privatnoj klinici. Između ostalog i hemodijaliza. Da bi na kraju ispalo da niti taj prostor vjerojatno nije dovoljno adekvatan bio za hemodijalizu, pa je onda to dodatno stavljeno u privatni stan. Dakle, outsourcan je dio javnih zdravstvenih usluga privatnicima. Evo, sve ste nam lijepo objasnili. Hvala vam, gospođo Čurković, što ste bili naš večerašnji gost. Nadam se da se vidimo lijepo. Hvala lijepa. Zagrebačka županija ima oko 25.000 učenika, a njihova će se školska oprema financirati sa za to posebno namijenjenih 7,5 milijuna kuna. Jedan je to od zaključaka radnog sastanka župana Stjepana Kožića s kolegama gradonačelnicima. Milijunski iznos ići će na nabavu radnih bilježnica za učenike iz cijele županije. Zagrebačka će županija pritom na svakog učenika izdvojiti 300, dok će gradovi i općine sudjelovati s po 50 kuna. Princip nabave tih radnih bilježnica bio bi sličan kod nabave udžbenika. Time bi odteretili roditelje da ne moraju izdvajati ni za nabavu udžbenika, ali za nabavu radnih bilježnica. Jedna je ovo tema o kojoj se raspravljalo na radnom sastanku župana s čelnicima gradova Zagrebačke županije.
prije svega osnovna tema je bila priprema razvojnih projekata za razvojni sporazum koji se temeljem Zakona o regionalnom razvoju može potpisati sa drugim županijama, najmanje moraju biti tri. I kroz taj sporazum se onda financiraju razvojni projekti, prije svega oni usmjereni na gospodarski razvoj. I da ćemo, evo, sporazum koji je predložilo samo ministarstvo potpisati sa Sisačko-moslavačkom, Karlovačkom i dijelom Ličko-senjske županije. Među županijskom, ali i unutar županijskom suradnjom zadovoljni su bili i čelnici manjih sredina, a kako i ne bi, jer ovo direktno znači i njihov snažniji razvoj. Ako se povežemo svi zajednički, mislim da smo na dobrom putu. Marija Gorica ima niz projekata, međutim smo već u urbanoj aglomeraciji u Zagrebu prijavljeni na neke projekte, pa ćemo vidjeti na koji način da se, jer uvijek ne može se na dva mjesta prijaviti sa projektima, ali svakako ćemo raditi na edukativnom centru. Načelni dogovor da svi mi koji radimo na vlastitim projektima pošaljemo sve ono što smo planirali kako bi napravili zapravo zajedničku strategiju i zajednički nekakav pul projekata koji bi se onda kandidirali na taj mehanizam. Svakako je lijepo vidjeti kako naše manje sredine u suradnji sa županom malo po malo uče kako učinkovito surađivati, pritom osigurati financiranje i time ubrzati razvoj. Iako je korištenje žmigavaca propisano zakonom, a njegovo neupotrebljavanje prilikom mijenjanja smjera vožnje kažnjivo, mnogi vozači zaboravljaju ga koristiti, osobito kada se radi o prestrojavanju ili izlasku iz kružnog toka. Policija je tijekom današnjeg dana upravo to kontrolirala, a s njima je bila i naša ekipa. Iako je dugi niz godina vozač, Ranko u svojoj povijesti nema puno kazni, no čini se da je danas napravio jednu pogrešku. Pa sad mi je rekao policajac da nisam dao žmigavac tu gore na izlazu iz kružnog toka, a dobro, to se događa. Jel vam se to i prije događa? Ma ne. Ne. Uvijek savjesno palite? Ma uvijek, evo tu sam sad, kad sam stao dao žmigavac, kad sam izlazio sam dao žmigavac. Sve po propisu ja radim. Evo, dobit ćete upozorenje? Da, rekao mi je da ću dobiti upozorenje, tako da će biti sve u redu. No nije Ranko jedini. Dok smo snimali ovaj prilog, što je trajalo oko pola sata, rijetko koji vozač poštivao je prometna pravila, stoga je policija imala pune ruke posla. No zaustavljanje zbog žmigavca Branki se je dogodilo prvi put, jer kaže da se uvijek pridržava pravila. To mi je prvo upozorenje i nemam do sad nikakvih. Ili uvijek uključujete žmigavac? Pa dajem inače žmigavac, čak me moji zezaju, ja inače dajem žmigavac i kad idem u garažu. A sad sam vidjela, mislila sam valjda nešto se tu dogodilo kad sam vidjela toliko, valjda sam zaboravila. Nadamo se da sljedeći put to neće zaboraviti, jer paliti žmigavac izuzetno je važno za vas, ali i druge, a pritom ćete uštedjeti 300 kuna, koliko iznosi kazna za njegovo nekorištenje. Kino Evropa na jedan je dan postalo Kino Dunav, o čemu je riječ saznajte u prilogu kolegice Danijele Stanojević. U sklopu festivala Dunav predstavljena je hrana, vino, turistički i kulturni proizvodi, manifestacije Slavonije i Baranje te Vojvodine. Ali zašto ova manifestacija i što ona donosi Hrvatskoj i Srbiji? Veoma nam je značajno što ovdje u Zagrebu možemo u okviru projekta Centra Danube Tour da predstavimo Interfest, naše udruženje koje već punih 16 godina organizuje najveći vinski festival, internacionalni vinski festival u Novom Sadu. I mnogi vinari iz Hrvatske već godinama dolaze na naš festival i predstavljaju se na glavnom trgu u Novom Sadu. A evo sad imamo priliku da pozovemo i novi da predstavimo sve sadržaje koje bi u toku festivala nudili. Kao što znate, Novi Sad je, ili ste možda čuli, Novi Sad je grad festivala, poznatih festivala od Exita, uličnih svirača, pa poput ovog našeg festivala Interfesta i Ukusa Vojvodine, to je isto jedan lepi festival na koji bismo voljeli da pozovemo ljude iz Zagreba. U tom smislu nam je veoma značajno ovo prekogranično povezivanje. Dunav je jedan od najpoznatijih svjetskih brendova. Kad god izađemo na vanjska tržišta, ljudi misle da smo Slovenija ili Slovačka. Znači, moramo se drugačije brendirati.
stvorio financijska sredstva da se promoviramo na sajmu u Beogradu, u Berlinu, ovdje danas. Organizirali smo Dunav Art Festival u Baranji, Erdutu i Loku Vukovaru koji prezentira upravo drugačiju Slavoniju, moderniju, urbaniju, nije sve u tamburašima koliko god ih mi sami voljeli. Zato smo ovdje doveli jednog gajdaša da se vidi šta je autentičan zvuk koji je malo drugačiji, malo poganski, što bi ja rekao, ali sve ostalo je više manje urbano, uz malo klasike, uz panonski rep, uz etno na modern način, da pošaljemo sliku Slavonije, da nije kod nas samo blato, depresija, grad slučaj, odnosno regija slučaj, nego usudim se reći regija koja je izuzev Zagreba ima daleko najviše turističkih kulturnih manifestacija, ako se usporedimo s drugim regijama Hrvatske. Prvi puta je Kino Europa postalo Kino Dunav, gdje se prvi puta prezentirala Slavonija i Baranja kao urbana sredina, koja može surađivati sa Srbijom u turističkoj ponudi. Nogometaši Dinamo u srijedu putuju u Lisabon i daće posljednji atom snage. Ne bi li obranili zagrebačku prednost od 1:0 nad Benficom? Portugalci su pak uvjereni da će uspjeti preokrenuti rezultat i plasirati se među 8 najboljih u Europskoj ligi. Ko će na kraju slaviti, saznaćemo u četvrtak kasno navečer, a izgleda da će na lužu hrvatski prvaci imati podršku od barem 1000 navijača. Je li Benfica u maloj krizi? Nakon poraza u Zagrebu od Dinama igrali su gradski derbi s Belenenšešom i iako su vodili 2:0, završilo je 2:2. To samo dokazuje da im je obrana vrlo ranjiva i Dinamo će to u četvrtak na lužu probati iskoristiti. Nažalost, već je poznato da u Dinamu nije sve idealno, daleko od toga, jer definitivno je otpao Hajrović, a od ranije nema kapetana Ademija. Radi kartona neće pak biti Šunjića i Leovca, ali kukanja nema. U Lisabonu će biti potpuno drugačija utakmica nego ovdje. Oni će imati potporu svojih navijača i sigurno će biti na više razine nego što su bili ovdje, ali mislim da ćemo mi biti spremni da odgovorimo na sve te njihove napade i nadam se da ćemo izvući pozitivan rezultat i proći dalje. Svjestan je i Nenad Bjelica da bi Benfica mogla zaigrati u potpuno drukčijem sastavu u Lisabonu, ali pripremit će svoju momčad na sva moguća taktička iznenađenja Portugalaca. Oni opet ostaju i dalje ostaju vrlo, vrlo opasni. Imaju oni još puno tu rezervi u Piciju i u Rafi i Jonasu koji će možda igrati uzvratnu utakmicu, tako da pripremit ćemo se dobro i za uzvratnu utakmicu i nadam se proći. Vidjet ćemo hoće li u četvrtak od 21 sat po hrvatskom vremenu šansu kao u Zagrebu dobiti i Hrvat u redovima Benfike Filip Krovinović. Nogomet je igra u kojem sve momčadi danas mogu pobijediti, ništa nije nemoguće, ali naravno da će doći na nešto novo što nisu, ja mislim, vidjeli. Mi ćemo dati sve od sebe da preokrenemo i vjerujemo u svoj momčad. Čestitke mladim nogometašima Dinama koji su pobijedili Liverpool i plasirali se u četvrtfinale Lige prvaka mladih. Pred rukometašima Zagreba posljednje kolo regularnog dijela SEHA lige u kojem će ugostiti prvake Slovačke Tatran Prešov. Plasman među 4 najbolje momčadi su izborili, a pobjedom se žele oprostiti od svoje publike. Nakon napornih 10 dana u kojima su odigrali 5 gostujućih utakmica, Zagreb će regularni dio SEHA lige zaključiti na domaćem terenu protiv slovačkog prvaka Tatrana iz Prešova. Mi naravno ulazimo u tu utakmicu kao i u svaku drugu domaću, jer s ciljem da pobjedimo i da se pokažemo pred našom publikom u najboljem svjetlu. Pobjeda bi dobro došla i kao osveta za težak poraz. Znamo da je to jedna odlična ekipa koja nas je dobila tamo u Slovačkoj i to 10 razlike, lagano onako rečemo, tako da bi bilo fino i vratim za to. Ne znam, mislim da ćemo skupiti glavi, da tako kažem, poslije silnog ovog puta i odigrati na najbolji mogući način. Početak travnja Zagrebašima donosi završni turnir SEHA lige, na koji su se uz njih plasirali Nekse, Vardar te domaćin Meškov. Momčadi koje je Zagreb ove sezone pobjeđivao, ali od njih i gubio. Sve 4 ekipe mislim da imaju šanse osvojiti i da, mislim, razlika će biti u nijansama, tako da će biti dosta zanimljivo i mislim da zbog toga isto koji god da budemo, s kim god da igrali, jeli, bit će tako reći ono slično. Vidite da možemo sa svima igrati. Meni iskreno sve jedno, ne bi volio domaćina da tog Meškova ne dobijemo, jer
znate kako je ono, kad si domaćin drugačije razmišljaš, a sve ostalo, ma može trebati taj domaćin, ali evo, sve jedno mi je iskreno, tako da na sve ćemo biti spremni i za svakog ćemo biti dobri, ja mislim. Utakmica protiv Tatrana na rasporedu je sutra u 20:30 u dvorani Sutinska Vrela. Ispričavam se, evo, prije vremena imamo još jednu najavu. U petak je u Hrvatskom prirodoslovnom muzeju otvorena izložba koja predstavlja manji dio dosad neizloženog fundusa. Izložbu možete pogledati do kraja lipnja u Prirodoslovnom muzeju. A sada je pak došlo vrijeme i za vrijeme. Do kraja dana suho i djelomično oblačno uz umjeren sjeveroistočni vjetar. Najviša temperatura zraka do 11 Celzijevih stupnjeva, tijekom noći nešto niža. Pogledajmo sada i kako će nam vrijeme biti u srijedu. U Zagrebu će biti više oblaka, no moguća su i kraća sunčana razdoblja. Navečer na oblačenje uz mogućnost za malo kiše, vjetar većinom slab. Najniža jutarnja temperatura zraka od -2 do 2, a najviša dnevna oko 12 Celzijevih stupnjeva. Bio prognoza srednja. I bilo bi to sve u ovim vijestima. Ostanite i dalje s nama. Večernje naše vijesti na rasporedu su 21:10, dok emisiju Zoom Zagreb pogledajte od 9:30. Doviđenja.